Zatim, tu je i zamjenik gradonačelnika predsjednik turističke zajednice Popovače, gospodin Lovro Miklauš. Slavimo i koju danas znamo širom Hrvatske, a i šire. Evo, hvala vam lijepo što ste došli u ovolikom broju. Zabavite se na ovoj voloderskoj jeseni, popijte škrleta i vratite se doma sretno. Živjeli! Čuvate običaje i jezik, omotnice vam ne mogu obećat, okolo s novcima ne idem, kaj vam mogu obećat? Da ću pit vaše vino, živi. Zadnja danas, nema duše možda.